U realitiju i elita 8 nova dešavanja u izolaciji privukla su pažnju gledalaca. Kontroverzna Miljana Kulić, koja je po svemu sudeći prešla i na žene nakon kraha ljubavi i nekoliko kiretaža sa bivšim partnerima, ove nedelje boravi u izolaciji sa Mateom Stanković po naredbi ovonedejnog vođe, Milice Dugalić, koja ih je nedavno postavila kao potrčke. Međutim, dok je Mateja spavala, Kulićeva je u jednom trenutku privela cimera, novog učesnika Đorđađića, a im se pridruži u krevetu, ipak, kako se ispostavilo, Miljana je htela samo da proveri kako će Stankovićeva reagovati na ova nova dešavanja u izolaciji. Naime, ona je sve ovo osmislila kao šalu, te se unapred dogovorili sa Ađićem da se pretvaraju da su se zbližili, želeći da vide kako će Matea reagovati zbog njenog odnosa s Miljanom podsjećanja radi, takmičarka i elite 8 i Miljana Kulić ponovo je završila u krevetu sa Matom Stanković, sa kojom već neko vreme ima žestoke vrele akcije. Povodom ove situacije oglasila se Miljanina majka Marija Kulić, koja je prokomentarisala vrele akcije svoje čerke, šta god da je u pitanju, to je idiot. Kao da ona posle deset godina treba da privlači pažnju, kratko je poručila Marija. Međutim, nekoliko dana pre toga je bila rečitija bila sam u neverici, nisam mogla da verujem na šta je ona sve spremna. Ja sam prvo mislila da je za izvjezdica Bancija neka. Sva šta bih joj rekla sad. Iskreno, ja vidim da ona ima pojačanu seksualnu želju i psihijatri su rekli da ona ima veću potrebu za odnosima nego drugi normalni ljudi. Ona više ne bira ni sa kim ni gde. kako to radi. Samo joj je još poni ostao. Bruka željka, kad izađe nek živi sama, ovdje joj nema povratka. Bude li željku neko nekad u školi nešto prebacio? Miljana je terala inat, samo ne znam kome. Katastrofa, prevazišla je sve moguće mir. Od nje možeš da očekuješ ono što misliš da nikada u životu neće da uradi, u dahu je ispričala Marija za Pinko Portal, a dodatno se šokirala kada je upitana da li bi prihvatila Mateu za snajku kakva su to pitanja. Dajte, molim vas, od toga nema ništa. Ne razmišljam o tome uopšte, ne razmišljam u tom smeru.